Znači, grade, nabavka se njemu vratila i on je... Ovo je zvao kao pripremljeno. Bare? Znači, grade, nabavka se njemu vratila i on je... Ovo je zvao kao pripremljeno. Bare? Znači, grade, nabavka se njemu vratila i on je... Ovo je zvao kao pripremljeno. Bare? Znači, grade, nabavka se njemu vratila i on je... Ovo je zvao kao pripremljeno. Bare? Znači, grade, nabavka se njemu vratila i on je... Ovo je zvao kao pripremljeno. Bare?